I dobrodošli u novi video na mom kanalu. Ovaj današnji video je tema, znači, jedan moj poklon sa posla, jedan moj poklon sa mog radnog mjesta, znači, uglavnom, ovaj sad poklon što ću vam pokazati u ovome videu, to je jedan poklon od jednog mog kolege sa posla. Pa da vam pokažem sad taj poklon, da krenemo na video. Uglavnom, taj poklon od jednog mog kolege sa posla je ovaj ovdje sat, šta ga možete vidjeti. Ovaj srebrni sat, marke kako piše na njemu, sekonda. Tako je marka kako piše na satu i sad je 6:20 popodne, kao što možete vidjeti. I baš pitao sam mu inako kolika bi bila ona prilike vrijednost, kaže ne zna ni on sam, a sat kupljen u Londonu još prije 4 godine, kako mi je objasnio to. E sad, kako je to došlo, znači, da mi pokloni ovaj novi sat? Znači, nosio sam prije ovoga. Sam nosio ovaj ovdje sat koji ne radi, kao što vidite. Ovo je onaj sat od 3K što sam govorio, QQ card system, također neki Englez. I sad on, kako je gleda kako ja nosim ovaj sat, kad sam dolazio onako na posao, gleda je stalno na ovaj sat. I kad ono, kad pogleda na njim sat, vidi svaki put na njemu 1,5. Na njemu svaki put 1,5 kad pogleda taj moj kolega što mi poklonio ovaj sat. I sad on onako odlučio i tako prije jedno dva dana donio mi ovaj novi poklon, ovaj novi sat. Kao što vidite, koji je sad ispravan i koji u potpunosti radi. I nakon on ga donese, izvadi ga ono iz džepa i govori stavljaj ga na ruku. Ovaj, a bacaj taj u smeće, kobano ga možeš baciti u smeće po mojoj preporci. Ali dobro, nisam ga bacio, onako sačuvat ću ga još za neke druge stvari. Tako da, eto, stavit ću ga u ladicu. A ovo je sad novi Novak sat. I sad, da ga stavim na ruku. Samo bih mogao postaviti kameru da ga stavim. Evo ovako. I evo ga, kao što možete vidjeti. A ja ga stavljam na desnu ruku iz razloga zato što sam ja livak, zato jer livaci nose na desnoj ruci tako, sad, tako da je to logika. Tako da i vi pišite u komentarima što vam se čini od ovoga novoga sata, to jest ovoga novoga poklona moga od kolege sa posla. Pišite u komentarima isto kako vam se čini od 1 do 10. I još, da ga vidite iz ovoga položaja. Evo ga, kao što vidite. Aha, nice. Nice, odličan je ovaj novi poklon od kolege sa posla. Isto će mi biti i u ovome sad novome outfitu kad budem snima par dva ljetni outfit. Tako da i vi ostavite za ovaj video like, share i subscribe. I follow me on my Instagram, Lokinija Donja Crca. I za ovaj poklon od novog sata do sljedeće epizode. Pozdrav. Uf, ajme, ali je moćan. Uf, kako čisto srebro, ja. Ne znam sad sa ovim, da li da ga bacim u kontejner ili da ga sačuvam, da ga odvedem u raru da vidi može li se napraviti ili šta. Ako se ne može napraviti, onda ću ga baciti, ali eto. Sačuvat ću ga sad u ladici. Ovaj old sad. A vrijeme je sad za nju. Novi sat za novi outfit. I možda će mi sad biti puno još veći i vrijedniji outfit sa ovim satom. Sekunda. Nice.